Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo govoriti o sljepoći savjesti, jel? Znači mi smo u našoj seriji o zlu. Znači, zašto je savjest slijepa i kako objasniti da zlo de facto prođe ispod radara. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam na svoj podršci, hvala vam na donacijama, hvala vam na super zahvalama, znači ovaj mali gumb dolje desno, i također vam hvala svima koji radite sa mnom. Znači, idemo mi na našu temu, znači sljepoća savjesti. Sljepoća savjesti u biti je rezultat sumnje. Znači, dobri ljudi uvijek sumnjaju, znači ljudi koji nisu u zlu. Za razliku od njih, ljudi u zlu su uvijek apsolutno nepokolebljivo samouvjereni. Jel? Tako da, to je tako reko čak sjom od koga trebamo krenuti. Ako pričamo o zlu, znači, upotrijebit ću možda najekstremniji oblik, jel, zla, a to je kada su ljudi u zlu, ljudi bez savjesti, kada su istovremeno pohlepni. Znači, šta bi to značilo? To su vam ljudi koji, znači, nemaju savjest, međutim, oni imaju ono uvjerenje da ih je na neki način život prevario. U onom smislu da nikada nisu dobili koliko zaslužuju i uvijek imaju onaj osjećaj da je život njima nešto dužan. I kao posljedica tog uvjerenja oni sa zavišću, jel, gledaju druge jer smatraju da njima pripada nešto što je tuđe. Zavist je jezivi grijeh, jel? Tako da i zavist zapravo truje. Međutim, šta tu bude onda problem? Ti ljudi su će prakticirati zlo na način da će uzimati od ljudi koji u njima izazovu zavist. Znači, oni neće biti, oni su zapravo baš selektivno, jel, zlodjela čine selektivno. Znači, recimo, žena koja smatra da, recimo, žena koja smatra da je trebala imati duže noge, jel, ona neće za svog rivala vidjeti jednu ženu prosječne izgleda, možda malo nižu iz depastiju, i s njom će možda biti jako dobra prijateljica, jel? Međutim, ako vidi suparnicu, ako vidi ženu koja je po njezinim kriterijima ljepša, zgodnija od nje, ona će učiniti sve da joj zavede partnera ili muža, jel? I to čini samo zato da bi joj otela partnera i muža, zato što smatra da njoj pripada ta osoba. Znači, to su ljudi koji čine zlodjela samo prema onima koje smatraju svojim rivalima iz nekih svojih vrlo niskih pobuda i strasti. I kako se radi o niskim strastima, ova postupanja su uvijek toliko nadrealna, apstraktna, neobična, čak neumjereno zla, da suočeni sa tim postupanjima, mi se pitamo zašto. Znači, nama je čak ljudima koji imaju savjest, to toliko biva nemoguće, da naprosto s nevjericom to gledaju i jako često ne povjeruju da je stvarnost upravo takva kakva je. Šta time hoću reći? Znači, savjesni ljudi jednostavno nemaju toliko kreativno mišljenje ogrezlo u zlu. I njima je nepojmljivo da ljudi čine zlodjela kakva čine. Upravo ova problematika da im je nepojmljivo
je slabost dobra i to je slabost na koju će zlo eksploatirati. Jer ako je vama nepojmljivo, jel, da je Mara išla zavoditi muža svoje kolegice, vi ćete tražiti, prvo, tražit ćete objašnjenje da se možda ne radi o zavođenju, nego je možda samo prijateljstvo i sumnjat ćete u svoju prosudbu. Znači, znate, vi ćete se čak, doći ćete do onoga da se čak pitate, znam li ja šta je zavođenje? Znam li ja šta je primjereno ponašanje u ovim relacijama? Zato što, kažem, zato što vam je naprosto nepojmljivo da ljudi čine takva djela, a zapravo čine. Znači, mi se jednostavno na neki način suočeni sa zlom, suočeni sa nesavjesnim djelima, mi zapravo dovodimo u pitanje naš osjećaj za stvarnost, jer mi smo u nevjerici. Baš sam bila u jednom divnom razgovoru, osoba mi kaže, nema tu spoja, jer mi smo stvarno dvije sasvim različite dimenzije i mi ne možemo uopće povezati jednu i drugu dimenziju. Znači, toliko su daleko, jel, savjesno i nesavjesno, toliko su daleko dobro i zlo. To su suprotni polariteti i nema spoja. Jer savjesnoj osobi je nepojmljivo da neko postupa samo i isključivo zato da naruši tuđi život. Jer objektivno, ne postoji logičko objašnjenje da bi se neko tako ponašao. Zašto bih ja htjela, jel, zavoditi nečijeg muža samo zato da bih ga zavela? Znači, nemam motivaciju, nemam uopće želju biti s tom osobom. Znači, tu se ne radi o nekoj slijepoj zaljubljenosti, jednostavno ne mogu si pomoći. Tu se ne radi o motivaciji za osnovati obitelj. Ne, tu se radi, jedina motivacija je narušiti tuđi život. Savjesna osoba ne može razumjeti motivaciju, znači narušavanja tuđeg života. I upravo zbog toga savjesna osoba će tražiti puno različitih alternativnih objašnjenja koja će na neki način ići u skladu sa tvrdnjom da se ne radi o zlu. Osobi koja nije u zlu je zlo zapravo jako nadrealno. O tome smo govorili na više mjesta. Znači, ljudi se prevare ne zato što su bedasti, nego zato što ne mogu pojmiti i slijedno prihvatiti realitet zla. Međutim, zlo postoji. Tako da, na taj način se objašnjava ta neka sljepoća savjesti. Jer komparativno, savjest zapravo u tom smislu, baš zbog savjesti, baš zbog te samokritike, je u, tako rekoč, lošijoj poziciji. Zato što je zlo nema skrupula, zlo uopće ne propituje svoje poteze. Tako da imajte to na umu i znate, ma koliko vam se nešto činilo nadrealno, ako logika to nalaže, onda jednostavno je tako, vjerujte svojim očima, zato ih imate. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam na vremenu, hvala vam što me pratite, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam za komentare, da pače iskomentirajte, hvala vam za svu podršku, za donacije, za super zahvale, hvala vam svima koji radite sa mnom, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!